Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević duboko je u pripremama za nadolazeće lokalne izbore. Tom prigodom na današnjoj konferenciji osvrnuli su se na aktualna zbivanja u gradu i državi. Naglasak je bio na traženju ostavke ministra pomorstva, prometa i infrastrukture Siniše Hajdaša Dončića zbog afere koja je, kako kažu pravaši, slika današnje vlade. Plan 21 Kukuriku koalicije nije ništa drugo nego plan da se zaposli 21 član obitelji vladajuće garniture, istaknuo je zamjenik predsjednice stranke Ivan Tepeš, te rekao kako ova vlast vodi nenarodnu politiku. Prvo je bila Holy, zatim Čačić, a sada je Hajdaš Dončić. Svi oni žele uhljebiti svoje, stoga traže njegovu ostavku. Odno svemu tome mi pozivamo ministra Hajdaš Dončića, iako znamo da je na godišnjem, ali evo mi bi volili da ostane trajno na godišnjem, da se ne vraća u resor koji je preuzeo, jer jednostavno se vidi i predsjedništvo HSP-a dr. Ante Starčević je to procijenilo da to više se ne radi o nesposobnosti pojedinih ministara, nego to što je radila i ministrica Holy, što radi potpredsjednik vlade Čačić i evo što sada najnovije se vidi iz ureda gospodina Hajdaš Dončića, to se vidi da je to jedna dugoročna politika Kukuriku koalicije. Tepeš je istaknuo i kako davanje autoceste u koncesiju nije nikako u skladu sa hrvatskim interesima, budući da bi od putničkog i teretnog prometa najviše koristi imao sam koncesionar. Koncesija onih pomorskih dotaknuo se i član predsjedništva Rudolf Dvorski, koji je rekao kako Zadru pod hitno treba master plan razvoja turizma. Najviše nade polagano je u nautički turizam, no i tu se kiksalo. Mora priznati da uz grad Zadar i Zadarska županija ide krivim koracima što se tiče turizma, jer nekako smo svi očekivali da će nautički turizam izvući ovu sezonu, bar eto kod nas, bar u Zadarskoj županiji. Međutim, što vi možete očekivati kad županija raspisuje, to jest daje koncesije u 7. mjesecu za sidrišta? Što mi zapravo tu možemo očekivati? Ja ću vam reći jedan zapravo konkretan primjer, to je luka Zapuntel, gdje je koncesionar do 7. mjeseca bio, znači bila je jedna pravna osoba, sad je tu koncesiju dobila druga pravna osoba. Ona prva pravna osoba je izvadila svoje bove i sve što je njegovo, međutim podigli su i tužbu, tako da trenutno nema koncesionara. Konferencije prisustvovao i Pero Ćorić, glavni tajnik stranke, koji je naglasio kako ova stranka ima sve preduvjete da postane velika, a naglasak je na mladim i obrazovanim ljudima. O mogućnosti koalicije naglasili su samo kako koalirati sigurno neće sa HSP-om, SDSS-om, SDP-om i HNS-om. Ovom prilikom imenovano je i 2 novih koordinatora stranke, i to za Gračac Mirjana Bačić te za Škabrnju Elvis Gospić.